Drage kolegice i kolege, evo ovako o ovim financijskim stvarima kolega Lalovac vrlo jednostavnim riječima objasni građanima o čemu se radi. Dakle, Zakon o sanaciji kreditnih institucija i investicijskih društava, tim zakonom uređuju se pravila, postupci, instrumenti za sanaciju kreditnih institucija i investicijskih društava. Dalje, definiraju se nekakve ovlasti, zadaci sanacijskih i nadležnih tijela, upravljanje, financiranje i korištenje sredstava sanacijskog fonda. Dakle, ovo je zakon kojim se uspostavlja jedan sustav za smanjivanje rizika u slučaju financijskih kriza. Banke se obvezuju staviti dio svojih novaca u sanacijski fond kojim će se osigurati sredstva za, u slučaju eventualne potrebe za sanaciju banaka u slučaju problema s financijskom stabilnosti. Dakle, evo kao što smo čuli, cilj je izbjeći financijsku krizu kakva se dogodila 2008. godine i da se teret saniranja ne prebaci kao u tom slučaju ili te godine na građane i državni budžet, već na banke. Dakle, te 2008. godine evo, bila je ugrožena jedinstvena valuta i zato se uvela i regulativa na razini Europske unije kako bi se takva kriza spriječila i zato je ovaj zakon zaista evo, nužan i za Hrvatsku i za hrvatske građane. Ovim prijedlogom zakona provodi se nekoliko izmjena važećeg zakona radi osiguravanja njegove bolje primljene u praksi. Kroz praksu se naime iskristaliziralo da Hrvatska narodna banka formalno pravno mora donijeti odluku o otvaranju postupka sanacije za banke za koje je izravno odgovoran jedinstveni sanacijski odbor jer njegove odluke od tog jedinstvenog sanacijskog odbora zapravo nemaju izravan učinak prema institucijama u državama članicama sudionicama. Isto tako osigurava se jednako postupanje u praksi u pogledu utvrđenja uvjeta koji prethode primjeni ovlasti za smanjenje vrijednosti ili pretvaranje relevantnih instrumenata kapitala i podložnih obveza u odnosu na značajne i manje značajne kreditne institucije, s obzirom da takvo utvrđenje provodi i Europska središnja banka. Dakle, osigurava se dalje isto tako da kreditne institucije i investicijska društva na koje se primjenjuje uredba EU plaćaju isključivo doprinose koje izračunava taj jedinstveni sanacijski odbor na temelju godišnje ciljane razine jedinstvenog sanacijskog fonda. Naoko, dakle, evo, jedan vrlo jednostavan zakon koji ponovno predstavlja jedno usklađenje sa evropskom regulativom i evropskom praksom i evo kao što smo čuli, nužan je zaista za građane Hrvatske da se osigura da u nekakvim budućim financijskim krizama teret tih financijskih kriza i sanacija banaka ne padne na leđa građana Hrvatske. No ovdje bih iskoristila sada priliku i progovorila upravo malo o našoj centralnoj banci, Hrvatskoj narodnoj banci, obzirom da se evo, ovim zakonom uvodi to da Hrvatska narodna banka mora i formalno pravno donijeti odluku o otvaranju postupka sanacije banaka. Znači, prepisuje se doslovno ta odluka jedinstvenog sanacijskog odbora, obzirom da on nije nadležan za banke u državama članicama. Dakle, evo, za razliku i od nekih možda političkih opcija ili populista koji su se nastojali približiti narodu na način da govore evo što narod želi čuti, promoviraju možda nemoguća i opasna rješenja, žestoko i napadaju i kritiziraju monetarnu politiku kojom HNB upravlja. Dakle, evo, ne znam, čuli smo svakakih ideja u javnosti ranije kako možda HNB treba i štancati novac i da nam tako ekonomija će krenuti na bolje. Mi smo evo bili uvijek razumni, kritizirali smo HNB kao instituciju kad je to trebalo, bilo opravdano, ukazivali na to, evo i često govorimo o tome kako HNB zapravo slabo utječe na financijsku pismenost građana, sporo su reagirali i u slučaju švicarskog franka i tako dalje. Guverner Vujčić je općenito u javnosti evo, slovio za stručnjaka, vrhunskog profesionalca, no posljednje afere bacaju evo, novo svjetlo na tu instituciju i baš to u godini pripreme za ulazak u eurozonu. Te afere govore da čelnici institucije nisu tako pažljivi, besprijekorni kako se ranije možda činilo. Možda su postali previše samouvjereni tijekom vremena,
znate ono kako vas malo ponese, mislite da možete proći nekažnjeno sa svakojakim nepodopštinama. Doduše, evo, živimo u državi koja gleda na stranu na etički upitne postupke, tako se i najveći skandal u posljednje vrijeme u bankarskoj industriji, bankarskom sektoru, gdje je došlo do trgovanja dionicama, vrijednosnim papirima banaka koje HNB nadgleda od strane djelatnika HNB-a, to se prikazuje kao nekakav nestašluk koji se, evo, neće ponavljati nakon što se konačno nakon 8 godina primijeni preporuka Europske centralne banke i ta praksa strogo zabrani djelatnicima HNB-a. Taj je skandal otkrio i veći problem, a to je nedostatak internih kontrola u našoj centralnoj banci. Pitanje je, dakle, kako će se i ovdje prilikom, evo, prepisivanja odluka tog jedinstvenog sanacijskog odbora zapravo provoditi kontrole. Guverner Vujčić se i sam našao u još jednom skandalu. Evo, kažu mediji da je spremio u džep pola milijuna kuna nagrade od Mađarske središnje banke. Nagradu je Mađarska središnja banka ustanovila 2014. godine, a svijetli primjer je austrijski guverner Ewald Nowotny, koji je bio dobitnik te nagrade 2015. godine, koji je svoju nagradu 60.000 eura donirao. Odbijanje primanja novca od nagrade na vlastiti račun objasnio je kako nije htio dovesti u pitanje neovisnost austrijske banke. S druge strane, izborom kome će donirati poslao je i snažnu poruku, donirao je novac sveučilištu koje je poznato po svojoj podršci prodemokratskim procesima u zemlji. Dakle, izbor donacije bio je i snažna kritika Orbanovoj vladavini u Mađarskoj. Dakle, eto, to je svijetli primjer kojeg naš guverner nije slijedio, da sad ne spominjemo i neke druge podatke, ne znam, o njegovoj plaći koja je jednaka zbroju plaće premijera, predsjednika države. Međutim, evo, nakon toga ovaj najnoviji skandal sa diletantski loše provedenim postupkom natječaja za vizual novih kovanica eura, o tome smo, evo, već i govorili za ovom govornicom, natječaj proveden bez ikakvih stručnih uputa, bez podrške struke na kojeg se mogao javiti bilo ko sa crtežom doslovno na salveti. Ako jedan HNB nije u stanju provesti jedan takav stručan natječaj za dizajn kovanice sukladno, evo, pravilima struke, ako je ponizio cijelu jednu profesiju, dakle, što od njih očekivati po pitanju regulacije financijskog sustava. Dakle, ovim zakonom, evo, dodatno se usklađujemo sa EU praksom, regulira se postupak sanacije banaka, nužan je za naše građane, za zaštitu naših građana. Međutim, ono što brine u posljednje vrijeme je ponašanje Hrvatske narodne banke, koja kao da je na godišnjem odmoru, kao da se opustila i otpustila sve kontrolne mehanizme. Zahvaljujem.